16 zemalja. Hrvatskoj javnosti, oficijelnoj Hrvatskoj, što je zbrinula gotovo 400.000 prognanika iz Bosne i Hercegovine. Taj prosvjedni skup održat će se u petak, dakle za 2 dana, 16. listopada, sa početkom u 16 sati, trajeće dugo u noć do 21 sat, do 22 sata. Na njemu će biti mnogo govornika, kulturnih i javnih radnika, prognanika, bit će potpis prosvjednih peticija i nadamo se da ćemo time dati doprinos, da ćemo ublažiti boli prognanika, boli onih koji su napaćeni i da ćemo dati svoj obol da se rat u Bosni i Hercegovini što prije prekine. Pozivam sve Zagrebčane, sve Zagrebčanke, sve Hrvate i Hrvatice na prosvjed i skup u Zagrebu na trgu sportova sa početkom u 16 sati 16. listopada. Hvala lijepo. Užasnuti zbog masakriranja muslimana i Hrvata, užasnuti zbog masakriranja nedužne djece u Bosni i Hercegovini i zbog zločina koji se provode nad njima, Zajednica klubova Bosne i Hercegovine, zajednica zavičajnih klubova Bosne i Hercegovine te Bedem ljubavi, gospodin Irfan Ajanović i ja osobno u naše ime pozivamo sve muslimane, pozivamo sve Hrvate, sve muslimanske i hrvatske izbjeglice, oni koji su ostali bez svojih domova, bez svojih ognjišta, da dođu u petak kako bi mogli dići naš glas protiv ludila velikosrpske politike. Ovo ludilo mi ne možemo promijeniti, ovo ludilo mi ćemo i moramo ga zajedno muslimani i Hrvati pobijediti. Užasnuti zbog 100.000 masakriranih muslimana i Hrvata, zbog 150.000 satjeranih u srpske koncentracione logore, zbog 30.000 trudnica nakon silovanja srpskih u Bosni i Hercegovini, mi druga puta, braćo muslimani, obraćam se kao sin Bosanske Posavine, kao Hrvat iz Bosne i Hercegovine, u prvom redu vama, mi drugog puta nemamo. Jamac opstanka, jer nam prijeti biološko istrebljenje, jest savez Hrvata i muslimana. Bez obzira na naše razlike, nas ujedinjuje zajednička patnja, ujedinjuje nas zajednička nesreća, zajedničko zlo i ujedinjuje nas četnička kama koja je pod ratom. Vrlo dobro je poznato muslimanima da je još Protić davno rekao ili pod krst ili pod nož. Bosanski dželat Radovan Karadžić provodi samo onaj program koji je zacrtan još od prije 70 godina. Mi drugog puta nemamo, muslimani i Hrvati u Bosni i Hercegovini. Jedni s drugima mogu opstati, jedni bez drugih ćemo nestati. Sudbini unatoč, ja sam optimist. Činio sam i činit ću sve da muslimani i Hrvati u Bosni i Hercegovini od Bosne i Hercegovine napravi jednu lijepu državu. Biće to lijepa država od Sutle do Drine koja neće biti država nasilja i država terora, nego će biti država zajedničkog suživota. Još jednom pozivam sve Hrvate, sve muslimane, sve izbjeglice i prognanike iz Bosne i Hercegovine da dođu u petak u 16 sati na trg pred Dom sportova u Zagreb. Hvala lijepo.